Ponovno smo uživo u Kreševu. Mario, stiže li pomoć do svih kojima je potrebna? A na terenu su vojska, policija i Gorska služba spašavanja, no neki stanovnici žale se i kažu kako ta pomoć dolazi sporo ili je nema nikako. Ovdje u Kreševu još uvijek ima kuća koje su pod vodom. Jedna od njih je i kuća gospodina Amara. Dobra večer, dobrodošli u RTL. Evo, što je vama sve stradalo? Pa, voda mi se izlila u kuću, prvi sprat, poplava je hodnik i spavač u sobu i pola dnevne i iza kuće sam imao neku radionicu i to mi je poplavljeno sve. Šteta velika? Pa da. Kako je to izgledalo sinoć, kad je to krenulo? Pa mi smo dva bili vani kad se izlilo korito rijeke, a oko nešto poslije 3 sata se voda ulila u kuću. Jel vam treba neka pomoć, vama i ostalim susjedima? Pa sad, za sad ne treba ništa, onaj. Evo, sve od opštine. Hvala vam, želim da što prije sanirate ovu štetu. Hvala. Sa mnom je načelnik općine Kreševo. Dobro večer, dobrodošao u RTL danas. Kolika je šteta na području Kreševa? Dobro večer, jako je teško u ovom trenutku procijeniti štetu, govoriti o materijalnim štetama ukupno na području naše općine. Mi smo danas došli do skoro svih naših naseljenih mjesta gdje smo izgubili cestovnu komunikaciju. Bujice i bujični nanosi su jednostavno odnijeli cestovnu infrastrukturu i to je nešto što ćemo mi u idućim danima zbrajati, a ono što je u ovom trenutku za nas najvažnije da smo do svih naših unesrećenih koji su bili u opasnosti uspjeli doći i spasti ih na sigurno. Koliko je sela komunikacijski odsječeno? U ovom trenutku 7 sela je ugrožena komunikacija cestovna. Došli smo do Kojsine, došli smo do ulaza u Vranke, Deževce su nam blokirane, to ćemo idućih dana morati sa svom raspoloživom mehanizacijom pokušati doći do Deževica. Dio Bjelovića, dio Rakove noge smo uspjeli riješiti. Neki polovičan učinak sutra ujutro sa novim danom idemo u nove... Ovo je kataklizma kakva se ne pamti, no neki stanovnici kažu da je problem i prekomjerne sječe, da je to bio jedan od razloga ovolike kataklizme. Slažete li se vi s tim ili da to nije uopće razlog? Ništa nije naslučivalo. Kiša kao i svaka druga. Grvljavinsko nevrijeme je bilo. Pale su velike količine kiše i onda kada sam oko 2:30 dobio prve pozive, u 3 sazvao krizni stožer civilne zaštite, kad su ekipe već bile na terenu, to je situacija koju ni najvremešniji i najstariji kreševljaci ne pamti. Razgovarao sam danas sa 90-godišnjacima koji tako nešto nisu doživjeli, a kada vidite sastav što su bujice nosile, prije svega panjeve, balvane, onda vjerojatno može se ići u tom smjeru da je to jedan od uzroka. Očekujete li od institucija da riješe i taj problem? Ja apeliram da se to riješi jer nikada se nešto ranije nije dešavalo u Vrancima, u Kojsini. Ovo je po prvi put i ono što je se prije nekoliko dana na svim medijskim kućama moglo vidjeti u Katmandu, u Nepalu, takve su slike danas bile recimo u Kojsini, Vrancima. I evo, očekujete li pomoć drugih država, pa i među njima i Hrvatske, što vam treba u trenutku? Pa ono što je najvažnije, da osiguramo cestovnu komunikaciju do svih kuća, da osiguramo dovoljan broj isušivača vlage i pumpi za crpanje vlage. Mislim da nije toliko veliki broj poplavnih kuća iz razloga što je naša općina dijelom konfiguracija terena brdsko-planinska. Naseljena mjesta su od nekih 650 pa do 920 metara nadmorske visine. Ta voda je samo protutnjala pored kuća, kroz korita, kroz neka takozvane suhe potoke. Stvorile su se velike bujice i naši potoci su danas bili užasavajući. Da, komunikaciji ste i sa Kiseljakom, Fojnicom i svim drugim gradovima. Ovo je zapravo jedan od najtužnijih dana. Jeste, za Bosnu i Hercegovinu, nažalost, izgubljene su mnogi životi, koliko znam, evo 18 života je izgubljeno u današnjem danu. U Kreševu smo mi imali akcije spašavanja, ono što bi se reklo, za dlaku smo spasili ljude kojima je voda doslovno došla do grla bila. Hvala lijepa na ovome razgovoru. Evo, želim vam da što prije sanirate ovu štetu. Toliko za sada iz Kreševa. Hvala ti, Mario. Nešto kasnije u emisiji ponovno se vraćamo uživo u Bosnu i Hercegovinu s novim informacijama, ali naša ekipa seli se u Kiseljak.